tjedan danas svjedočili smo jednom velikom šumu u komunikaciji. Zato je dobro da se ovakvi sastanci održavaju kako bi se barem u jednom dijelu taj šum odmaknuo. Svjedočili smo kontradiktornim navodima, svjedočili smo različitim tvrdnjama vezanima uz eksplozivnu napravu koja se nalazila na ovoj letjelici i dobro je da je i danas predsjednik vlade o tome informirao javnosti, da smo se vratili u one okvire komuniciranja kakve su izvanrednim situacijama potrebni. A to je da govoriš ono što u nekom trenutku znaš, a ne ono što ne znaš. I to je ključno. Što mi u ovom trenutku znamo? Znamo da letjelica nije bila praćena kao letjelica, nego kao odjek na radaru. Znamo da postoje problemi u praćenju i u sustavu protuzračne obrane Republike Hrvatske. Znamo da se radi na otklanjanju tih problema. Znamo kada je dron udario, znamo kojim putem je letio. Što ne znamo? Ne znamo koja je bila namjera njegovog lansiranja, niti u ovom trenutku još uvijek znamo točno lokaciju odakle je krenuo i tko je bio taj koga je ispalio. Ostaje ona ključna stvar. Sreća je da ovaj dron nije pogodio neku zgradu u kojoj u tom trenutku žive ili jesu ljudi. Naš sustav sigurnosti ne smije počivati na sreći. Zato u vremenu koje je pred nama moramo otvoreno i ozbiljno razgovarati o tome kako ćemo sustav sigurnosti i obrane unaprijediti, ali ne stihijski. Ne na način, rat je, ajmo masovno kupovati oružje. Ne, upravo suprotno. Moramo postupati pametno, moramo postupati u okviru naših mogućnosti i moramo nabavljati stvari koje su nam potrebne i koje možemo koristiti. Ja se nadam da će se ovakvi sastanci nastaviti, jer kao što sam rekao i na početku. Zadnjih tjedan dana svjedočili smo nevjerojatnom šumu u komunikaciji, ljudi su bili zbunjivani, a to se naprosto više ne smije događati. Hvala, ako imate pitanje. Ja vam premijer objasni kako moguće da je toliki eksploziv eksplodirao unutar zemlje, ja ovdje sam što zapravo niki izvana nije vidio. Da vas uvjerujem? Dakle, u ovom trenutku je istraga u tijeku. Onaj koji vodi istragu je Državno odvjetništvo Republike Hrvatske. Kada se određene činjenice budu utvrdile, kada one budu nesporne, očekujem i od njih, ali i od Vlade Republike Hrvatske da o tome obavijesti javnost, a ne da se bavimo špekulacijama. Ja nisam stručnjak za vještačenje minsko-eksplozivnih sredstava i ne dajem si za pravo davati objašnjenja da li je tu bilo 40 kg eksploziva više ili manje. Ja to ne znam i taj vam odgovor ne mogu dati. Indicije doista postoje da se radilo o eksplozivnoj napravi, ali ja ću tu stati. Dalje, odgovore moraju dati oni koji su za to kompetentni, oni koji su za to stručni, oni koji su za to educirani i tek onda, kada sa 100%-nom sigurnošću znaju o kakvoj se bombi radilo, koliko je u njoj bilo eksploziva i tako dalje. Sve do tada je povratak na ovo o čemu sam govorio. Tjedan dana šuma u komunikaciji, ne samo prema javnosti, nego očito i prema našim partnerima, što je i dovelo u konačnici do one izjave glavnog tajnika NATO saveza da se ovdje radilo o nenaoružanoj letjelici. Nije bilo dobro komunicirano, ljudi su bili uznemireni. Za recimo da što glavni tajnik NATO nije znao čak ni da je bomba pala u Zagreb, nego rekao idu u Zagreb. Odgovorni su oni koji su u našem sustavu zaduženi za komunikaciju sa NATO savezom. A potpuno je jasno da je to vlada, a ispred vlade Ministarstvo obrane Republike Hrvatske. To vam je odgovor na pitanje. Mislite li da je sad postpestom napravljen nekakav pomak u komunikaciji političkoj i sa susjedima i sa NATO? Definitivno je došlo do određenih pomaka i u NATO savezu su očito svjesni da ovo nije pitanje ugroze samo jedne države članice, već svih i u Europskoj uniji i u NATO-u, da se stvari moraju rješavati na drugi način. Obaviješteni smo o tome da je podignuta razina reakcije, odnosno da je skraćeno vrijeme u kojima se očekuje da zrakoplovstvo država članica NATO saveza reagira na ovakve ulete u zračni prostor, da se radi na pojačanoj komunikaciji. Naravno da ćemo kontinuirano tražiti odgovore na pitanja koliko je napretka postignuto, a isto tako mi koji smo u situaciji komunicirati sa primjerice kolegicama i kolegama iz naših političkih obitelji na razini Europe, ćemo to kontinuirano govoriti svojim kolegama i tražiti od njih
da tamo gdje su u vladama inzistiraju na promjenama, tamo gdje su u opoziciji rade pritisak na svoje vlade kako bi se osiguralo da se u budućnosti u ovakvim situacijama postupa ozbiljnije. Jedna izuzetno bitna stvar. Imali smo dvojbe. Govorilo nam se danima da je objekt bio praćen. Danas sa sigurnošću znamo da je bio tretiran kao radarski odjek, a ne kao ugroza. I to je samo jedan primjer onoga što sam rekao na početku. Šum u komunikaciji, ne samo prema javnosti, nego i prema onima koji bi trebali osigurati da mi budemo sigurni. I na tome ćemo staviti naglasak i inzistirat ćemo da se ovakve stvari više ne ponavljaju i da osiguramo protokole i sigurnosne, znači kako da se spriječi pad ovakve letjelice u grad, ali isto tako i komunikacijske. Da ljudi dobivaju informacije koje su pouzdane, provjerene i točne.